slojevi prilikom ovoga kad su radili ovi pločki. Ćao malo. Zavisi ona dva mangupa, neće mi danas. Imamo mi odličnog kuhara. Ja ne znam ko će ti pitat. Tomislav Pušić, diplomirani arheolog i povjesničar. Radim za tvrtku Delmat Galiot iz Splita i istražujemo groblje na trgu Nikole Tomasea u Šibeniku. Pronašli smo, znači, groblje za koje vjerujemo da se koristilo tijekom od nekog 15. ili 14. pa sve do početka 19. stoljeća, kada zapravo po izvorima sve ukapanje u gradovima biva prekinuto zato što nova vlast austrijska zabranjuje takvu praksu. Grobnice su vrlo vjerojatno bile služene u nekoliko generacija istih obitelji, znači zato imamo više pokojnika složenih ili ispremješanih u jednoj grobnoj raci. Za sada nalazi nisu nešto pretjerano bogati. Imamo uglavnom privjeske medaljice koje su bili na krunicama, male brončane igle, pokoj novčić i naravno fragmentirana keramika iz tog razdoblja. Vidimo da je groblje pretrpjelo devastaciju, znači u kasnijim razdobljima, što se može vidjeti i po kanalizaciji koja je prošla kroz, znači, samo groblje, tako da mnogi od grobova su uništeni. Ali to je očekivano, to je gradsko tkivo i onda nije se uvijek pazilo sa jednakim marom na same ostatke. Mogu reći da za sada smo zadovoljni kako radovi napreduju i imamo suradnju i, znači, samih Franjevaca iz samostana koji su nam ustupili svoj prostor za privremeno pohranjivanje kosti. Eto.